Mirko ga čeka i Mirko ga pogađa. Mirko Krokap Filipović rođen je 10. rujna 1974. godine u Vinkovcima. Od mladosti je bio strastveni sportaš, te kasnije postao priznati borac u mješovitim borilačkim vještinama, hrvatski boksač, kickboksač i K1 borac. U svoju borilačku karijeru radio je kao član protuterorističke jedinice hrvatske policije u Lučkom, te se kratko vrijeme bavio politikom. Tijekom svoje karijere postigao je izvanredan uspjeh, ostvarivši 38 pobjeda, 28 nokautom, 6 predajom, 4 odlukom, te 11 poraza, 5 nokautom, 3 predajom, 3 odlukom, uz 2 remija i 1 meč, bez rezultata. Godine 2006. osvojio je prestižnu titulu na Pride Grand Prixu, pridruživši se UFC-u 2007. Međutim, vrhunac njegove karijere došao je 2013. godine kada je, pred domaćom publikom u Areni Zagreb, ostvario svoj dugogodišnji san osvajanjem K1 svjetskog Grand Prix-a, postavši tek druga osoba s titulama u K1 i MMA. Godine 2014. stekao je IGF prvenstveni pojas s pobjedom nad bivšim olimpijskim prvakom u judu, Satoshi Ishijem. No, prvog dana ožujka 2019. godine, zbog zdravstvenih razloga, oprostio se od svijeta borilačkih sportova. Unatoč tome, ostavio je neizbrisiv trag u borilačkom svijetu, ispunjen brojnim postignućima i nezaboravnim trenucima. Vežite se, jer stiže spektakularan show. Gledat ćemo najbolje, najbrutalnije i najdestruktivnije udarce Mirka Filipovića. Mirko Krokap započinje naše uzbuđenje sa Mustafom Al-Turkom. Mustafa započinje svoju profesionalnu karijeru 2002. godine boreći se za UFC i Cage Rage, čiji je bivši prvak. Borba započinje žestoko, ali Krokap započinje nizati teške udarce. I ovaj udarac je značajan. Musashi je bivši japanski profesionalni karate borac i kickbokser. On je četverostruki prvak K1 japanskog turnira, bivši Wako Heavyweight Muay Thai prvak i dvostruki K1 finalist svjetskog Grand Prix-a. Prva runda je bila zanimljiva, ali već u drugoj rundi Krokap je odlučio da ide kući. Kombinacija teških udaraca poslala je Musashija na dug oporavak. Robert Malcolm Sapp je američki mješoviti borilački umjetnik, kickboksač, profesionalni hrvač, glumac i bivši igrač američkog nogometa. Bob Sapp je bio zastrašujuća pojava. Imao je uspješne borbe, ali kao da je više pozornosti dobivao svojom pojavom nego rezultatima. Sappova taktika bila je da odmah napadne Krokapa, ali čak ni za to nije imao vremena. Udarac nogom i šakom učinio je Sappa da izgleda poput novorođene bebe. Johannes Jan Nortje je južnoafrički profesionalni kickboksač, mješoviti borilački umjetnik i neporaženi profesionalni boksač koji se borio za Strikeforce, Dream, K1 i Noki Genome Federation, Pride Fighting Championship i New Japan Pro Wrestling. Krokap odmah zadaje precizne udarce, ali bio je dovoljan samo jedan da riješi borbu. Salvatore Sam Greco je australski umirovljeni full contact borac karatea,
K1 kickboksač teške kategorije te mješoviti borilački umjetnik. Krokap započinje borbu kao da mu je posljednja. U usporenoj snimci vidimo izvanredne udarce. U ovom trenutku dogodila se ozljeda na samovom zglobu, a Krokap je osjetio krv poput neobuzdane pobješnjele zvijeri. Nije patilo samo Grekova noga, već i njegovo izudarano lice. Greko pada, ali nekako uspijeva ustati. Pada i po drugi put, no pri trećem padu odlučuje ostati u jednom komadu. Wanderlei Silva bivši je brazilski umjetnik mješovitih borilačkih vještina koji se natjecao u japanskom Pride Fighting Championshipu i američkom Ultimate Fighting Championshipu. Drži rekord za najviše pobjeda, nokauta, obrana naslova i najduži pobjednički niz. Wanderlei Silva 2 puta se tijekom svoje karijere borio protiv Mirka Krokop Filipovića, ubojica sjekirom, kako glasi nadimak ovog nekad zastrašujućeg borca s kojim se nitko nije htio naći u ringu nekad slavne, najjače organizacije slobodne borbe na svijetu, japanskog Pride-a. Godine 2002. Silva i Mirko borili su se i taj je meč završio neodlučenim ishodom. Međutim, 4 godine kasnije, 2006. Krokap ga je nokautirao high kickom u glavu u polufinalu Grand Prix-a u Pride-u. Bio je to meč u kojem je Silva dobio jedne od najtežih batina u životu što se tiče karijere. Nakon nokauta, ležao je na tlu s krvavom glavom. Liječnici su mu na mjestu pružali pomoć, pregledali ga kako bi ustvrdili u kakvom je stanju, a nakon toga odvezli ga u bolnicu od težine ozljeda kako bi ga se zakrpalo. Aleksandar Vladimirović Emelianenko je ruski mješoviti borilački umjetnik. Trostruki je ruski državni prvak u borbenom sambou i trostruki svjetski prvak u borbenom sambou u apsolutnoj diviziji. On je mlađi brat Fedora Emelianenka. I'm ready for the fight and that's most important thing. Emelianenko je velik i jak protivnik, ali Krokap je spreman za borbu. Emelianenko dostavlja udarac koljenom u Krokapovu glavu, ali gotovo istog trenutka Krokap uzvraćati nizom opakih udaraca. A tada slijedi Krokapov specijalitet. High kick u glavu popraćen nizom udaraca na tlu. Remi Bonjaski je surinamsko, nizozemski boksač, kickboksač, K1 borac. 3 puta je bio prvak K1 World Grand Prix 2003., 2004. i 2008. godine. Bio je poznat po svojim letećim udarcima i napadom koljenima, stoga je dobio nadimak leteći gospodin. Prva i druga runda prolaze u odmjeravanju snaga. Put his hands on him and rest straight from Bonjaski, missed, ranked number 10 in the heavyweight ribs of Bonjaski. 2. Krokop got Krokop making his glory debut. U trećoj rundi stvari se mijenjaju i Krokap uzima stvari u svoje ruke te pretvara Remija u vreću za udaranje. both the guys want big finishes. To go. Krokop as the credible career. Mirko Krokap je postao legenda u svijetu borilačkih sportova, a njegov utjecaj je bio značajan ne samo zbog uspjeha u ringu, već i zbog njegove predanosti, izdržljivosti te sportskog duha. Kao vrhunski borac, istaknuo se svojom nevjerojatnom tehnikom udaraca nogama, posebno high kickom, koji je postao njegov zaštitni znak. Njegova posvećenost sportu i naporan rad kako bi postigao izvrsnost predstavljaju primjer i poticaj svim sportašima da se trude i nastoje postići svoje ciljeve, čak i kad se suoče s izazovima ili neuspjesima. Krokop je postao simbol upornosti, ustrajnosti i požrtvovnosti.
a njegova sportska karijera pružila je nadahnuće mnogima širom svijeta.